energetske obnove škola, ulaganja u zdravstvo, poljoprivredu, potpore za zapošljavanje. Zahvaljujući europskim sredstvima, ali i projektu Slavonija, Baranja i Srijem, kojemu je jedan od osnovnih zadataka zaustavljanje negativnih trendova i poticanje razvoja ovog dijela Hrvatske, i u Brodsko-posavskoj županiji vide se pomaci. Puno projekata je, da tako kažem, pred izvedbom u raznim fazama i ti projekti će se tek vidjeti u stvari za možda godinu dana, za dvije. Puno jako gradilišta, puno je upravo, evo, rekao sam, u bolnicama, u školama, u cestogradnji. Dosta smo privukli europskih sredstava. U brojkama to izgleda ovako. Od pokretanja projekta Slavonija do kraja 2019. godine ugovoreno je više od 11 milijardi kuna europskih sredstava, a isplaćeno više od 4,5 milijarde. Prema analizama Hrvatske gospodarske komore, slavonskim županijama povlačenje europskih sredstava ide bolje nego ostatku Hrvatske. Kada se gledaju podaci o iznosu EU sredstava po stanovniku, čak 4 od 5 županija u projektu imaju iznose veće od nacionalnog prosjeka. Osim toga, nadprosječan dobar je postotak ugovaranja u odnosu na veličinu gospodarstva. I to ne samo u jednoj županiji, nego u cijeloj Slavoniji, što je stvari dobro, jer ipak projekt Slavonije, Baranje, Srijem pokazuje rezultate, iznosi su veliki, stopa ugovaranja visoka, posebice kad to usporedimo s ostatkom Hrvatske, gdje brojke nisu tako dobre. Iz Hrvatske gospodarske komore utjecajem projekta kojemu je cilj u Slavoniju privući 2,5 milijarde eura iz europskih fondova, zato su za sada, navode, zadovoljni. Projekt Slavonije, Baranje i Srijem, koji je pokrenut prema dostupnim podacima i trendovima, pokazuje svoju dinamiku i dosta dobru uspješnost. Analizirali smo podatke o ugovorenosti sredstava fondova Europske unije po županijama i odmah mogu reći da je ugovorenost izrazito dobra. Koji je pokazatelj najbolji, to vam je usporedba županija slavonskih u odnosu na gospodarstvo Hrvatske, dakle njihov udio, a udio usporedi s udjelom ugovorenih sredstava fondova Europske unije, to je jako dobro. Što znači da je postotak ugovaranja, ističu, nadprosječno dobar u odnosu na veličinu gospodarstva. Primjerice, udio Brodsko-posavske županije u nacionalnom BDP-u prema posljednjim podacima iznosio je 2%, dok je njen udio u ugovorenim sredstvima 2,3%. No na projekte utječu i problemi. Naravno da imamo tu i određene probleme koje su tijekom svih tih izvođenja i pojavljuju. Nama se, recimo, dogodilo da cijene variraju i da, evo, recimo, konkretan primjer Novogradiška gimnazija, gdje smo nekoliko puta ponavljali natječaj gdje jednostavno nismo mogli naći izvođača. Danas je tako tržište, puno stvari se mora jako brzo reagirati i onda se nalazimo u tako između šume raznih zakona, odredbi i rada u stvari na terenu. Od slavonskih županija do sada se kao najuspješnija u iskorištavanju pruženih mogućnosti pokazala Vukovarsko-srijemska. Više od statističkih podataka građane će možda ohrabriti činjenica da su rezultati projekta Slavonija uistinu sve vidljiviji. Ako ništa drugo, onda u obliku brojnih gradilišta diljem županije.